Hvala Isus i Marija, poštovana hrvatska javnosti, predragi vjernici, ja sam Ante Čaljkušić, predsjednik udruge Hrvatska za život i supokretač inicijative 40 dana za život, koje već u Hrvatskoj djeluju 11 godina za prestanak pobačaja. Danas je prvi dan korizme, započela je korizma i time je započela još jedna velika molitvena kampanja. Ispred bolnica i domovima zdravlja u 37 hrvatskih gradova vjernici se okupljaju za prestanak pobačaja. Meni mnoge majke dolaze i govore: Ante, ja sam svjesna da sam pogriješila, svjesna sam da sam učinila zlo i da mi je oprošteno jer sam se iskreno pokajala, ali sama sebi ne mogu oprostiti. Tako mi je u Centar za život u Zagrebu došla jedna uplakana žena u alkoholiziranom stanju i rame mi je isplakala, pola sata je plakala i govorila: ovo što radite je najvažnije moguće djelo. Nastavite tako. To je kazao i Papa Franjo, kojega smo susreli 2 puta. Isto tako, jedna gospođa je bila dosadna, iskreno kažem dosadna, šaljući mi poruke da se želi sa mnom što je prije moguće naći. Ja sam odlučio vidjeti za negdje 3 tjedna i ona je bila strpljiva. Našli smo se u jednom zagrebačkom kafiću i kazala je: Ante, moram vam kazati da je mene suprug prisiljavao na pobačaj, maltretirao mi je, prijetio mi je. I što se dogodilo? Kazala mi je da je pila pilule abortivne u vrijeme Velikog tjedna i da je svoje dijete ubila na Uskrs. Jedna gospođa mi je na plaži, jer ja često idem Hrvatskom i ulicom me sreću razni ljudi koji imaju potrebu podijeliti sa mnom bolno iskustvo. Jedna mi je gospođa tako na plaži kazala da je njezina teta imala 13-14 pobačaja. Isto tako jedan otac me zaustavio na jednom hrvatskom otoku i kazao: Ante, slušao sam tvoj govor, moram ti reći da je meni moja supruga zatajila pobačaj, učinila je pobačaj iza mojih leđa. Gledati Hrvatsku tako uplakanu, gledati Hrvatsku tako tužnu, mene osobno jako žalosti. Želim gledati Hrvatsku u kojoj se svaka majka raduje, u kojoj se svaki otac smije i koji drže u svome naručju radosno dijete. Želim gledati Hrvatsku u kojoj će djeca ići u škole, u kojoj će djeca u tim školama učiti ono što ih veseli, što ih raduje. Želim gledati Hrvatsku, bit ću plastičan, u kojoj djeca ližu sladolede, u kojoj se djeca ljuljaju u dječjim parkovima. Sjećate se kako je vama bilo kada ste prvi put polizali sladoled, kada ste prvi put zagrizli čokoladu, bez obzira što to naravno nije uvijek zdravo u velikim količinama, no hoću vas samo vratiti u djetinjstvo, potaknuti vam sjećanje. Jeste li se tada radovali? Je li vam bilo lijepo? Tako je isto i ovoj dječici koja su se rodila zahvaljujući inicijativi 40 dana za život i udruzi Hrvatska za život. Naša dječica idu već u 1., 2., 3. razred osnovne škole. Velik broj naše djece ide u hrvatske vrtiće. I ta dječica zajedno sa svojim majkama i očevima dolaze u naše centre za život. U ovih 10 godina otvorili smo 6 centara za život i otvaramo uskoro 3 centra za život. U tim našim centrima za život majke nalaze utočište. Majkama je Centar za život oaza, svjetlo u tami, a ta dječica velika su radnost volonterima u Centru za život. Ono što me posebno veseli je svjedočanstvo jedne gospođe koja je kazala da je iscijelila sve rane pobačaja nakon što je susrela udrugu Hrvatska za život i inicijativu 40 dana za život. Velik broj molitelja, velik broj onih koji su uključeni na druge načine u našem apostolatu su upravo oni koji su prepoznali ne moraliziranje, ne osudu, već ljubav i koji su imali jedan ili više pobačaja. Ono što me isto također rastužuje je i svjedočanstvo jednoga gospodina koji je radio u bolnici kao serviser. Servisirao je bolničke strojeve. Tako je kao mladić dolazio, nije uopće razmišljao o tome, na ginekološke odjele i čistio vakuumske strojeve.
i u tim vakuumskim strojevima nalazio je ručice i nožice pobačene dječice. Je li ljepša Hrvatska sa rastrgnutim tijelima djece ili je ljepša Hrvatska kada dječica daju osmijeh svojim roditeljima, kada dječica odrastaju u ljubavi i kada su dječica prihvaćena i od strane javnih službenika i od strane svih onih koji ih okružuju. Pozivam zato cijelu hrvatsku javnost da promišlja o ovome problemu kao krucijalnom problemu za našu domovinu. Ne govorimo ovdje o demografskoj slici. Možemo i govoriti o demografskoj slici. Hrvatska se voli djecom. Hrvatska će biti blagoslovljena jedino ako prestane ubijanje vlastite djece. Hrvatska će biti zemlja zaživjeti jedino kada ćemo prestati proljevati nevinu krv. Da ne ispadne samo da mislim na djecu, u isto vrijeme mislim i na majke kojima se želi oduzeti majčinsko dostojanstvo. U isto vrijeme mislim i na očeve djece kojima se želi oduzeti dostojanstvo očeva. Svaki pobačaj iza sebe krije dozu samo nepoštovanja. Primijetili smo u ovome 11-godišnjem radu da svi oni koji su napravili pobačaj nisu bili svjesni koliko su sami dragocjeni i neponovljivi u povijesti čovječanstva. Od svih milijardi ljudi nikada se neće ponoviti spašeni Roko. Od svih milijardi ljudi nikada se neće ponoviti spašena Ana Marija iz Dalmacije ili Petra iz Slavonije koja ide u 3. razred osnovne škole. Tako ni ja, Ante Čaljkušić, tako ni moj prijatelj, snimatelj Matija, a tako i svi vi. Naš život je svrsishodan, naš život ima smisla i željeni smo. Mi, roditelji, smo svjesni da smo na neki način sustvaraoci i dobivamo svoju djecu, ali ta djeca nisu od nas, već su željena od Stvoritelja i njihov život ima smisla. Ima smisla i život bolesne dječice. Ovu kampanju smo posvetili posebno dječici koja bivaju eugenički pobačena samo zato što su bolesna. Velik je broj djece ubijeno u hrvatskim bolnicama samo zato što im je dijagnosticiran sindrom Down ili spina bifida ili zečja usna. Mogao bih nabrajati. A isto tako, otvoreno kažem, veliki broj roditelja koji su nam posvjedočili da im je pobačaj savjetovan, čak su neki bili prisiljavani samo zato što im je dijete bolesno, a što se dogodilo? Rodilo se živo i zdravo. Riječ je dakle bila o pogrešci liječnika. Dvije skupine djece. Zdrava djeca kojima je dijagnosticirano greškom neko abnormalno stanje i bolesna djeca kojima je dijagnosticirana stvarna situacija. Dijete ništa nije krivo zato što je bolesno. Dijete ništa nije krivo zato što je u još većoj potrebi nego zdravo nerođeno dijete. Upravo smo mi kao društvo civilizirano u 21. stoljeću sa katoličkim nasljeđem pozvani, primorani učiniti sve što je moguće za majku i oca koji iščekuju rođenje djeteta u potrebama. Stoga ovo bdjenje je posebno znakovito. Ova korizmena kampanja je posebno upućena svim liječnicima, cijelom medicinskom osoblju, svim javnim službenicima da na poseban način vode brigu upravo o toj skupini djece. Također i da misle na onu dječicu koja su zdrava, ali u pitanju bila kriva dijagnoza. Obavezno je potrebno ići na 2., 3., 4. mišljenje. Primjer je otac Marinko. On mi je kazao otvoreno, 2 puta mi je svjedočio gospodin da je njegova žena bila skrvana kada je čula da djetetu više ne kuca srce, da je potrebna kiretaža. Bilo to njihovo 3. dijete. Otišli su na zakazanu kiretažu, liječnik je kasnio. A njemu je nešto došlo i rekao je ajmo mi na 2. mišljenje. Otišli su i iz bolnice na 2. mjesto. 2 liječnika su u tome trenutku potvrdila ono što je kazao prvi liječnik, da je potrebna kiretaža. No otac Marinko je i dalje govorio idemo još jednom pokušati.
4. mišljenje, 4. liječnik kazao je dijete je živo, zdravo, kuca mu srce, sve je u redu. I mali danas momak, junak, ima 9 godina. Spominje mi gospodina Slavka. Njemu su i njegovoj ženi kazali da im dijete ima velike probleme u razvoju i da je pitanje dana kada će umrijeti nakon što se rodi. Neki su i savjetovali pobačaj. Otac je rekao, ne boj se žena, bit će sve u redu, bit će sve dobro, borimo se. I kada je rođena njihova kćer, nastupilo je izazovno vrijeme. Što će biti s njom? Kako će se sve razvijati, odvijati? Bilo je nekoliko operativnih zahvata nad njom i ona je danas djevojka od 27 godina u kolicima, ali pravo Božje čudo, pravi primjer kako treba boriti se i ne odustajati. Radosna, sretna sa svojim roditeljima. Liječnici kažu da su iznenađeni. Kako ne bi bili iznenađeni kada je svaki put otac i njegova supruga i njihovo dijete pobjeđivalo svaki mogući izazov. Spominjem i oca Ivana. On ima sina Petra Šimuna koji je zaštitno lice ove naše korizmene kampanje. Petar Šimun se rodio sa 25 tjedana i 6 dana. Bilo je liječnika koji su dizali ruke, bilo je liječnika koji su ohrabrivali roditelje. Završio inkubatoru. Zbog bakterijske sepse je bilo potrebno učiniti privremeni porod, jer bi umrla i majka, umrlo bi i dijete. Što se dogodilo? Mali momak, junak se borio i uz pomoć dobrih, kvalitetnih liječnika preživio je sve nedaće, čak je prošao i 3 operacije. Izvađen mu je gotovo cijeli dio crijeva. Kazali su da neće moći jesti, da neće moći samostalno piti. Danas dječak Petar Šimun, vidio sam svojim očima, samostalno jede i pije. I to samo kako? Brže, bolje i spretnije nego ja, koji volim pršut, koji volim sir. On je to, reći ću lokalnim rječnikom, smazao u sekundi. Poštovana hrvatska javnost, ovo su samo 3 primjera, a naša udruga Hrvatska za život u ovih 11 godina primila je velik broj ovakvih i sličnih svjedočanstava. Zašto sam naveo samo očeve? Ne zato da bih istaknuo njih, a majke, djece podredio. Zna se da u Hrvatskoj 80% pobačaja sigurno ne bi bilo učinjeno da je otac djeteta prihvatio odgovornost i stao uz majku djeteta i kazao, ne boj se, sve će biti dobro, neplanirano je ili da kaže bolesno je, ali idemo zajedno prebroditi ovu situaciju. Događa se da očevi vrijeđaju, omalovažavaju, prijete, odlaze ili kažu jednostavno, dušo, uz tebe sam, što god ti odlučila. Te riječi jako pogađaju velik broj majki. Same majke nam kažu, koje su imale pobačaje, da je on stao uz mene i dijete, ne bi to učinila, rekao mi je, ti to dušo učini, ja sam uz tebe. Zato želimo u ovoj kampanji isticati očeve poput Marinka, Slavka i Ivana, koje smo stavili kao primjer svima onima koji trebaju još očvrsnuti i promisliti na koji će način se odnositi prema svojoj nerođenoj začetoj djeci. Dakle, kampanja traje 40 dana. To je bdijenje od 12 sati dnevno u većini gradova. Pozivam sve svećenike u prvom redu, časne sestre u prvom redu, da potiču laike, vjernike, da se uključe, jer ovo je oblik javne evangelizacije na koju nas pozivaju zadnjih 3 papa. Papa Franjo, Sveti Ivan Pavao II i Papa Benedikt XVI. Svi su oni otvoreno mnogo puta govorili da je potrebno da kršćani izađu van na ulice, da donesu radost svijetu, da donesu svjetlo Isusovo onima koji su izgubljeni, onima koji su gladni Boga.
Upravo je ovaj oblik javne molitvene prisutnosti oblik nove evangelizacije. I u Hrvatskoj ništa novo. I prije nas, i stoljećima prije nas, u Hrvatskoj su postojale javne molitvene manifestacije, velik broj raznih procesija, velik broj raznih hodočašća. Na raskrižjima puteva u Hrvatskoj redovito su se podizali križevi. Na raskrižjima puteva ljudi su molili, bdjeli. Možemo govoriti o tjelovskim procesijama, ulicama, gradova i mjesta. Ovo je jedan oblik koji je, Bogu hvala, sada prepoznat i sve veći broj ljudi sudjeluje u ovom apostolatu za život. Bićete blagoslovljeni, bićete sretni jer ćete znati da vaših 5 minuta stajanja, vaših 5 minuta molitve znači puno. Nekome može značiti čitav život. Tako je bila jedna naša moliteljica. Kazala je otvoreno, nisam htjela doći moliti. I kad je došla pred bolnicu, bila je sama. I u tom trenutku prošla je jedna gospođa, vidjela plakat na kojem je pisao broj za pomoć trudnicama, zastala, iznijela svoju tužnu priču o svojoj nečakinji koja je pobjegla u Zagreb da bi rodila svoje dijete, jer su svi nagovarali na pobačaj i dijete je rođeno živo i zdravo. Na tim raskrižjima puteva bili su oni koji su došli posvjedočiti kako je bdjenje njima promijenilo život. Gospođa iz Vrbovca došla sa svojim 3-godišnjim sinom i kazala: evo, moje dijete spašeno je preko vas, molitelja, jer ste vi tu stajali. Bračni par koji je u Splitu došao pobaciti svoje bolesno dijete odustao od pobačaja nakon što je vidio da ljudi koji ih ne poznaju mole za svako začeto dijete. Plodova je mnogo. Plodova je toliko da bih vam mogao govoriti danima i tjednima. Neću reći satima. Doslovno su tjedni u pitanju. Braćo biskupi, posebno pozivam vas da osokolite vjernike u svojim biskupima ili kroz svoje propovjedi ili kroz pismo koje ćete uputiti župnicima, da se svi zajedno uključite u ovaj veliki, veličanstveni pokret za život. Plodova je mnogo, žetve isto mnogo, ali radnika je još uvijek malo. Mi smo sve ovo učinili sami, uz pomoć brojnih svećenika. Sami smo otvorili 6 centara za život, kažemo otvorit ćemo još 3. Sami smo pokrenuli prvi hod za život 2016. godine, koji su kasnije druge udruge proširile po Hrvatskoj. Sami smo iznijeli velike napore da bismo pomagali na mjesečnoj razini trudnicama u nevolji. Stanarine, poklon bonovi za hranu, režije, kućanske potrepštine, higijenske potrepštine, oprema za djecu, roba za djecu, pelene, zaposlenje, školovanje. Bogu hvala, uspijamo. No, vrijeme ide, a potreba je puno. Zato je ovaj video apel cijeloj javnosti da se uključi, da se promisli i da snažno krene s nama zaustaviti pobačaj u hrvatskom narodu koji je rak rana našega društva. Hrvatska neće doživjeti procvat, Hrvatska neće doživjeti progres u bilo kojem smislu riječi. Hrvatska neće živjeti bez djece. To se jednostavno neće dogoditi. Idemo snažno, idemo hrabro, idemo odvažno i ostanimo ustrajni. Božji blagoslov, svako dobro. Vidimo se ispred bolnice Domova zdravlja.